Dobar dan, ja sam Antonija Banožić. Spomenuli smo u ovoj temi odlazak mladih i plaće u Širokom Brijegu, pa bi ja postavila pitanje kako u narednom mandatu ćete pokušati umanjiti taj srazmjer. Prosječna plaća u Širokom Brijegu je 799 maraka, a potrošačka košarica za četveročlanu obitelj je jedna od najvećih u federaciji, 2000 maraka. Jer mislim da je to jedan od razloga zašto mladi napuštaju. Jasno, međutim, evo, iako cijene direktno ne određuje općina ili gradonačelnik, jasno mi je problem koji ste naveli da postoji i da vjerojatno mnogi mladi ljudi upravo zbog toga što ste vi naveli odluče sa trbuhom, za kruhom, no evo, koliko u tom segmentu uopće može općina? Pa imam godišnje susrete sa našim gospodarstvenicima i među ostaloga, naravno da pokušavam kroz jedne dobre odnose pokušati utjecati, barem ono neizravno, ukazati na razinu standarda življenja i na te plaće koje sigurno nisu zadovoljavajuće. I u nekim poduzećima ima tu i napretka i stvar se i popravljaju, ali na tomu kao jedino možemo na neki način kroz jedne korektne odnose pokušati da se da razvijemo svijest i da pokušamo svi razumjeti ljude koji rade za te plaće, da to jednostavno nije lako. Jasno. Gospodine Marušiću, u kojoj moći i ingerenciji bi vi napravili kada biste bili gradonačelnik, odnosno smanjili srazmjer između potrošačke korpe i prosječne plaće koja puni džepove građana Širokog Brijega? Ja se ovdje zahvaljujem Antoniji Banožiću na postavljenom pitanju, jer u ovom pitanju je sadržano sve, cijeli naš život. Odrasli naši mladi to poprimaju kataklizmične razmjere, postaju prazna sela, prazna ovišta. Ja znam vrlo dobro, Antonija, da je ta plaća koju ljudi dobijaju u velikoj nesrazmjeri sa potrošačkom košaricom koju vi spominjete. Međutim, ljudi moraju znati, naša omladina mora znati zašto naša omladina uopće ide van. Vjerujete li vi, Antonija, da trenutno nije primarni razlog ekonomski, da odlaze zbog ekonomskih primanja? Znam i osobno koji su otišli, čovjek i žena po 4000 maraka, ukupno 4000 primali, otišli su odavde. Znači, sad se postavlja pitanje zašto odlaze. A znate zašto odlaze? Kako? Sve kolike pravne, ekonomske i socijalne situacije. A ja bih postavio, kako sam rekao, opet sve se nalazi u gradskoj upravi, privlačenje stranog i domaćeg kapitala, smanjenje administracije, otvaranje ureda koji će privlačiti strani kapital i adresirati prema EU fondovima i otvarati proizvodne pogone u Širokom Brijegu, gdje će svakom biti rečeno ne može biti plaća u Širokom Brijegu ispod 1500 maraka neto plus bruto doprinosi. To je amen, to je točka. Tvrdim vam odgovorno da svi gospodarski subjekti mogu dati radnicima plaću 1500 maraka. To vam tvrdim odgovorno. I to kad se steknu takvi uvjeti zakonski, tvrdima, plus ovo dječina doplatak i te beneficije obiteljima sve više djece, naši će mladi ovdje ostajati, čak će se neki i vraćati nazad u Bosnu i Hercegovinu Široki Brijeg. Osim zakonskih, to sigurno je tržišni i prilike i zakon i na prilike koje diktira vrijeme, koje definitivno direktno utječu na ne samo privlačenje, nego i razvoj stranih investicija.